Temeljem provedenog postupka procjene kvalitete prijava nakon javnog natječaja za financiranje programa i projekata udruga od interesa za opće dobro koje provode udruge na području grada Lepoglave, lepoglavski je gradonačelnik odabrao 35 programa i projekata udruga koji u cijelosti udovoljavaju propisanim formalnim uvjetima javnog natječaja te kriterijima za odabir programa i projekata. Jedan smo od rijetkih gradova koji nije rezao sredstva organizacijama civilnog društva koje će biti izuzetno važan dionik vraćanja lokalne zajednice u normalan život. Volio bih da i druge jedinice lokalne samouprave ne treniraju krizne mjere na onima koji su dio rješenja za nastalu situaciju, istaknuo je zamjenik gradonačelnika Hrvoje Kovač, dodavši pritom kako je civilno društvo, za razliku od javnog sektora, područje u kojem se javljaju nove ideje, interesi, institucije i poticaj za ukupni razvoj i napredak društva. Lepoglavske su udruge i u vrijeme aktualne krize nastavile raditi i pružati usluge i pokazale smisao i potencijal trećeg sektora, zaključio je Kovač. Ugovore o provedbi i sufinanciranju projekata i programa udruge će potpisati ovih dana.